Dakle, za pripremu tijesta kojeg ćemo koristiti za izradu licitera potrebno nam je brašno i to 2 kg glatkog brašna, potrebno nam je kilogram šećera kojeg ćemo razmutiti u 6 decilitra vode i stavit ćemo ga na vatru da se dobro otopi, ali ne da bude vruć, već tek toliko da se taj šećer u vodi do kraja otopi. I pripremit ćemo isto tako kao treći sastojak svježi kvasac koji u receptu stoji kao licitarski kvasac, ali za naše potrebe kućne možemo koristiti uobičajeni svježi kvasac, znači 3 deka. To ćemo dodati u ovu šećernu smjesu. Kad ju maknemo sa vatre i dobijemo potpuno otopljeni šećer, odnosno sirup možemo reći. Dodat ćemo u brašno i kvasac i od tog ćemo zamjesiti tijesto. Dakle, sljedeći korak je sjediniti ovaj sirup kojeg smo dobili od 6 decilitara vode i kilograma šećera, u koji ćemo dodati svježi kvasac otopljen u vrlo malo vode. I sad jednostavno dodamo u brašno ovu smjesu. Dušu sam potrošio, zbog toga ne žalim. U što sam se pretvorio, sretan ili nesretan, ja samo jedno znam, nju da sam ženio, ne bi tako uvenuo, starim ja, a u ljubav vjere nema. Svoju djecu sam sanjao, njenim ih imenom nazvao, starim ja, a u ljubav vjere nema. Dakle, za pripremu želatine u koju ćemo stavljati naše licitere, bojati u crveno, treba nam 1 deci vode koju ćemo zagrijati i u zagrijanu vodu ćemo stavljati 4 deka želatine u listićima koju ćemo prethodno natopiti u vodi hladnoj da dobije ovaj mekrani izgled. Dakle, u zagrijanu vodu koja ne smije ključati, već mora biti jako topla, ćemo staviti želatinu i stavit ćemo boje po želji. Mi ćemo staviti naravno crvene jer su one tradicionalne. Što više stavimo, boja će biti intenzivnija naravno. Okay. E sad, ovakva boja pripremljena se treba mrvicu ohladiti da ne bude baš ovako tekuće, jer ako sad stavimo unutra dobit ćemo efekt proziran će biti, jel? Licitar. Prema tome ostavimo da se malo ohladi i malo zgusne. Ovo je pripremljena glazura, boja u koju ćemo stavljati naš liciter. Ovaj pokrit, pogotovo kad je malo gušća, onda se lijepo pokrije. Ovaj još možda mrvicu rijetka. Ponekad se pojavi ovaj efekt da ne bude homogeno, već da se javljaju ove bijele zone. Jednostavno ponoviti postupak i ovako lijevo desno. Na kraju se uhvati ravnomjerno. Dušu sam potrošio,
zbog toga ne žalim. Sve sam svoje prošao, bezbroj pečica do sna, bezbroj slijepih ulica, srce se umorilo i ne znam šta ću s njim, o ne, u šta sam se pretvorio. Recept s kojim se piše po keksima, bilo ovim i svi drugim, iz mog iskustva kojeg stvarno imam što se tiče pisanja, najbolji je mljeveni šećer i bjelanci u omjeru 1:5 u težini. Znači ako imate 500 grama pola kile šećera, 100 grama bjelanjaka. Preporučam isto gotove bjelanjke zato što su pastorizirane. I ako ih radite za druge nema problema sad da od naših onih jaja iz kuće da reskira se uvijek. Prema tome uzmete ove i ako staje 100 grama bjelanjka, 500 grama šećera i mrvicu limuna, a i ne mora. I dobije se glazura koja je vrlo, vrlo čvrsta. Postoje gotove smjese koje isto nekad koristim, ali ova mi se učinila najboljom. S obzirom da moramo od iste smjese raditi dvije vrste dekoracije, to jest pisat, i tu nam treba smjesa koja će biti rjeđa i treba nam smjesa koja će biti gušća kad budemo pravili cvjetove, jer kad bi sa onom prvom pravili cvjetove oni bi se razvodnili. Zato ćemo napraviti prvo ovu rjeđu i napravit ćemo dekoracije, i dio od te rjeđe ćemo korigirati sa još malo šećera da nam bude dostatno i dobro i odgovarajuće za izradu cvjetova. Vagat ćemo 80 grama bjelanjaka. Bjelanjke treba izraditi u snijeg lagani, ne onaj jako napukani i maksimalni, već kad je na pola počinjemo dodavati šećer. I to je onda ta naša smjesa. Znači rekli smo 80. Nećemo 100 jer nam treba malo šećera ostati za dodat izgusniti. A u ljubav vjere nemam, o ne. Nju da sam ženio, ne bih tako uvenuo. Stari ja, a u ljubav vjere nemam. Svoju djecu sam sanjao, njenim ih imenom nazvao. Stari ja, a u ljubav vjere nemam. Stari